Cvjetača je prilično podcijenjeno povrće, ili je volite, ili je mrzite, a ja ću danas pokazati kako je napraviti na jako fini način sa koji ćete sigurno biti oduševljeni. Radimo za pečenu cvjetaču. U ovom ćemo receptu cvjetaču prvo razdvojiti na sitne dijelove, na njezine te male cvjetiće, kratko prokuhati u kombinaciji mlijeka i vode, zatim ćemo složiti u vatrostalnu posudu, zaliti sa kombinacijom jaja, kiselog vrhnja, sve skupa zapeći i dobiti jako, jako ukusno jelo. Bog svima, ja sam Sandra Gašparić, dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Kao što možete vidjeti, za početak cvjetaču razdvajamo na cvjetove. Cvjetača se vrlo lako može razdvojiti, evo ovako, i prstima, a ako vam to ide malo teže, slobodno se pomozite sa jednim nožićem i razdvojite ju. Ono što je bitno, da razdvojite cvjetaču na onako podjednake veličine ovih cvjetića, kako bi se prilikom termičke obrade jednako obradila, znači na svim svojim dijelovima. Ako vam na cvjetači ostanu ovako mala zadebljanja ova od sredine, preporučujem da se to ovako odstrani kako ne bi se skuhalo do kraja, kako ne bi taj dio ostao tvrd. Znači, sve cvjetiće koje smo ovako pripremili, za početak stavljamo u jednu posudu jer moramo ih oprati. Očišćenu cvjetaču na kratko treba ostaviti u ovako većoj količini vode kako bi eventualne nečistoće, možda nekakve bubice ako su se zavukle unutra, izašle. I u biti dobro je oprati. Iako cvjetača u pravilu nije prljavo povrće, s obzirom da se ona najčešće nalazi zamotana onako ono svoje veliko zeleno lišće, ovi cvjetići u stvari ostanu onako skriveni unutra i često ne budu jako zmazani. Evo ga. Cvjetača nam sada ide na kuhanje. Rekla sam vam već da se kuha u kombinaciji mlijeka i vode. Znači, zalijemo mlijekom, dolijemo određenu količinu vode. Koliko treba vode staviti, ovisi o tome koliko vam je velika cvjetača, znači biti da cvjetača bude potpuno onako prekrivena sa tekućinom kako bi se ravnomjerno skuhala. A kuhamo je u kombinaciji mlijeka i vode kako bi nam ostala snježno bijela. Znači, jedan mali trik, svakako probajte i vidjet ćete razliku. Kako bi bila još ukusnija, posolit ćemo ovo sve skupa. Neću u ovom trenutku dodavati nikakve druge začine, nego samo sol. I sada ovo stavljamo na kuhanje. Kuha se nekakvih 15 minuta. Cvjetaču ne smijemo prekuhati. Znači, ona mora biti onako mekana, ali ne premekana i ne smije se raspadati. Za pripremu ove cvjetače pripremite si neku posudu za pečenje, to može biti vatrostalna posuda ili ovako glinjena kao što ja imam. Premažemo posudu sa onako debljim slojem maslaca i pospemo obilno sa krušnim mrvicama preko cijele površine. Na ovako pripremljene mrvice stavljamo cvjetaču koju smo prokuhali u mlijeku. Znači, vadim je ovako direktno iz tekućine u kojoj se kuhala i evo možete primijetiti kako je cvjetača ostala jako lijepo bijela. Da smo ju kuhali samo u vodi, to se ne bi dogodilo. Znači, puno bolja opcija je ova kuhanja u mlijeku. Cvjetaču, ako imamo ovako malo veće komade, slobodno ovako malo razdvojimo. Jednostavno kako bismo popunili ovako cijelu ovu površinu posude u kojoj će se peći. A ove mrvice koje smo stavili dolje će napraviti to da jelo bude baš onako fino zapečeno i hrskavo od ispod. S obzirom da radimo zapečenu cvjetaču, moramo za nju napraviti preljev. Preljev nam je kiselo vrhnje i 3 jaja. Znači, pomiješat ćemo to. Jaja nam je cijela. Znači, razbijemo u kiselo vrhnje. Točne namirnice, odnosno količine koje sada koristim, napisat ću vam svakako dolje u opisu ovog videa. I najbolje sa pjenjačom spojiti jaja i kiselo vrhnje. Znači, cilj nam je da dobijemo onako jednu finu kremastu masu. I dodamo naravno začine. Mješavinu biljnog začina, to može biti sol, papar. Koristim kombinaciju majčine, dušice, malo origana i malo čilija. U biti začinjavanje ovisi o vama. Znači, začinit ćete onako kako vi najviše volite. Ne budite se puno obazirati na to što ja konkretno stavim od začina upravo ovo jelo. Sve dobro ovako spojimo. I prelijemo sa ovako dobivenom mješavinom preko cvjetače. Prelijevamo ovako u malim mlazovima kako bismo polili svaki komadić cvjetače. Znači, nema ovog preljeva sad baš jako puno, ali ne mora ga ni biti. To je takav recept.
I završni detalj koji će našu zapečenu cvjetaču učiniti još ukusnijom i boljom je ribani sir trapis. Možete naribati tvrđu mozzarellu ako imate, možete odgore staviti i mekanu mozzarellu narezanu na onako male, male tanke šnitice, a možete koristiti koji god sir imate pri ruci koji se lijepo može ovako staviti na jelo i otopiti. I to je to. Naše jelo je spremno za daljnju termičku obradu. Pečnica nam mora biti zagrijana na 180 stupnjeva i ovo će se sada peći nekakvih 25 do 30 minuta, možda koju minuticu kraće. Svakako provjerite već nakon 20 minuta u kojoj fazi je jelo. Ako vidite da se gore uhvatila baš onako je fina, fina hrskava korica i ako je dobilo onako zlačanu boju, znači da je gotovo. I evo zašto se ovo jelo zove zapečena cvjetača, zato što je prekrasno zapečena. Znači od gore se uhvatila ta fina, fina hrskava korica, miriši prekrasno i jedva čekam da probam. Ovo je jelo s kojim možete malo modificirati, znači možete na primjer ubaciti malo kobasice nasjeckane, slanine, nečeg suhog što imate u hladnjaku, pa onda zapeći. Ako ne, onda je to ovako potpuno bezmesno vegetarijansko jelo koje možete poslužiti ili kao prilog nekom mesnom pečenju, ako jedete meso ili kao nekakvu laganu večericu, može biti stvarno kompletan obrok. U svakom slučaju, ja se nadam da ćete probati ovo jelo napraviti što prije. Pišite mi, molim vas, u komentarima kako vam je ispalo, kako ste ga doradili, šta ste promijenili i naravno budite u recipeciji neki sljedeći put. Bog svima, vidimo se!